Hvaljen Isus i Marija. Danas govorim o blagdanu koji se zove Katedra Svetog Petra. Blagdan koji slavi Katedru Svetog Petra datira još od samih početaka kršćanstva, a potiče iz drevnog grada Rima i davnog 4. stoljeća. Njime su kršćani zahvaljivali Bogu za poslanje povjereno apostolu Petru i njegovim nasljednicima. Želimo li pronaći na stranicama Svetoga pisma početke Petrova primata, otkrićemo tekst Svetog Mateja, gdje Isus pita učenike što ljudi misle o njemu. U ime svih Šimun Petar mu odgovara: "Ti si Krist, sin Boga živoga." Isus mu na to reče: "Blago tebi, Šimune, sine Jonin, jer tebi to ne objavi tijelo i krv, nego Otac moj nebeski, a ja tebi kažem, ti si Petar stijena, i na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju, i vrata paklena neće je nadvladati. Tebi ću dati ključeve kraljevstva nebeskoga, pa što god svežeš na zemlji, bit će svezano i na nebesima, a što razriješiš na zemlji, bit će razriješeno i na nebesima." U tom slikovitom opisu sam Isus predaje Petru učiteljsku vlast u svojoj crkvi, da je on dalje gradi i učvršćuje. Sam naziv blagdana, to jest katedra, doslovno označava biskupovo nepomično sjedalo, postavljeno u majke crkvi njegove biskupije, po kojoj se ta crkva naziva katedralom, i simbol je biskupove vlasti. On je kao nasljednik apostola pozvan čuvati i braniti, te prenositi evanđelski nauk svojoj kršćanskoj zajednici. Kada biskup preuzima odgovornost za mjesnu crkvu koja mu je povjerena od Svetog Oca, on simbolično nosi mitru i štap i sjeda na katedru. Stoga sjedala on će voditi i pratiti vjernike svoje biskupije. Svaka biskupija bilo gdje na svijetu ima biskupa, te katedru u mjesnoj crkvi kojom taj biskup upravlja. I Sveti Otac je također biskup. On je biskup Rimske mjesne crkve, a vrhovni je poglavar sveopće crkve, pa tako u njoj ima apsolutnu vlast. On je suveren u malom području, na malom području u gradu Rimu, Vatikanu. Pri upravljanju crkvom papi pomažu mnogi uredi rimske kurije, kongregacije, komisije, akademije. Papa i njegovi uredi u kanonskom se pravu nazivaju apostolska stolica. Papa i zbor svih biskupa predstavljaju vrhovnu vlast crkve. To znači da u katoličkoj crkvi postoji katedra koja ima nepisano prvenstvo, a to je katedra Svetoga Oca, rimskog biskupa u Vatikanu. Slaviti katedru Svetog Petra znači slaviti zaštitnika svih kršćana i stijenu koja postojana stoji da se na njoj dalje izgrađujemo. Katedra Svetog Petra je simbol jedinstva crkve i zajedništva svih vjernika. To možemo pronaći i u različitim crkvenim tekstovima i dokumentima kroz povijest. Slično je odlučeno da treba biti proglašeno da je Sveta Rimska crkva smještena na čelo ne saborskim odlukama nego drugih crkvi, nego je primila prvenstvo evanđelskim glasom našega Gospodina i Spasitelja koji kaže: "Ti si Petar stijena, prvo sjedište, prema tome je ono Petra apostola, ono rimske crkve koje nema niti mrlja, niti nesavršenstava, niti išta slično." Hvala Isus i Marija.